Tim su zahvatima definirane dvije prostorije i pronađeni vrlo vrijedni mozaici, posebni jer predstavljaju školski primjer tehnike izrade mozaika. Mi smo uvidjeli ovim istraživanjem da ti mozaici se nakon ovih zidova nastavljaju u profilu. Tako da mi moramo hitno poduzeti nekakve mjere i već smo kandidirali projekte za narednu godinu. Da možemo makar sačuvati, za jednog dana prezentirati. Radovi su sastojili od čišćenja, opšivanja, injektiranja i kasnije, što još nismo izveli, samog pokrivanja lokaliteta. Zidovi će se minimalno povisiti, samo sa malo veziva i nešto kamena. Sloj mozaika i žbuke koja je sačuvana u samim zidovima, na samim zidovima će biti prekrivena geotekstilom i sve će biti nasuto. Znači to je nekakav privremeni radovi koji onda čekaju nastavak arheoloških istraživanja. Zahvat sanacije bio je prvenstveno usmjeren na najugroženiji dio arheološkog lokaliteta kako bi se spriječilo daljnje propadanje mozaika te njegovo nedopušteno vađenje, što je često, posebice tijekom turističke sezone, bio slučaj. Smatramo ga jako vrijednim lokalitetom za cjelokupno područje grada Umaga. Ovaj lokalitet je jako veliki. Uzmemo li u obzir da smo možda nekih 2-3% samo cijelog područja uspjeli srediti u ovoj godini, znači da će nam trebati jako puno sredstava. Radove su financijski poduprli grad Umag sa 40 te Ministarstvo kulture s 30 000 kuna.